Kolona sjećanja Viškovo za Vukovar u srijedu u 17.30 kreće iz središta Viškova s parkirališta Milihovo u smjeru crkve. Smatramo da općina Viškovo također, kao i grad Rijeka, treba na neki način dostojanstveno odati počast onima koji su dali svoje živote za našu slobodu. U općini Viškovo živi, nažalost, jedan veći broj obitelji smrtno stradalih ili nestalih hrvatskih branitelja iz Vukovara, koji su naši sumještani. Živi preko 25 obitelji. U srijedu se u koloni sjećanja za Vukovar u Viškovu očekuje nekoliko stotina sudionika. Dolazak je već najavilo 80 djece iz osnovne škole Sveti Matej, za koje je općina Viškovo osigurala svijeće koje će biti zapaljene na trgu ispred župne crkve. Pozivamo ovim putem sve branitelje, sve predstavnike udruga, svih, sve obitelji poginulih hrvatskih branitelja, sve mještanke i mještane, kao što je rečeno, vijećnike, sve one koji na ovaj način žele napraviti samo jedno, a to je zapaliti svijeću, proći kolonom do trga gdje ćemo napraviti od svijeća slovo V, što znači Viktorija pobjeda, Vukovar Viškovo. Prometnica kroz Viškovo, s obzirom da nema alternativnih pravaca, odnosno oni su dosta skučeni i nećemo ih zatvarati, znači kolona će se kretati nogostupom. I to je jednostavno jedno događanje gdje želimo na jedan dostojanstven način dati značaj žrtvi Vukovara. Po završetku mimohoda u crkvi će biti održana sveta misa koju će predvoditi monsignor Ivan Nikolić.